Četvrta propovjed. Mrtvi su ispunili prostor, mrmljajući i rekoše: priče nam o bogovima i vragovima, o prokletima. Bog sunce je najviši Bog. Vrag je njegova suprotnost. Prema tome, imate dva Boga, ali postoje puno uzvišenih i dobrih stvari i puno zlih. Među njima su dva Boga vraga, jedan je gorući, drugi je rastući. Gorući je drvo života, širio se, zahvaćao žive stvari. Eros je izgorio i umro, ali drvo života je raslo polako i stalno kroz neizmjerno puno vremena. Dobro i zlo je ujedinjeno u plamenu, dobro i zlo je ujedinjeno u rastu drveta. U njihovoj božanstvenosti stoje život i ljubav jedno nasuprot drugog. Nebrojno kao zvijezda je broj bogova i vragova. Svaka zvijezda je bog i svaki prostor koji zvijezda ispunjava je vrag. Ali praznina punina cjeline je pleroma. Čin cjeline je abraksas, kojem samo nedjelovanje stoji kao suprotnost. 4 je broj najvećih bogova, kao što je 4 broj mjera na svijetu. 1 je početak, Bog sunce. 2 je Eros, jer je on povezao dvoje i raširio se u svjetlosti. 3 je drvo života, jer je ono ispunilo prostor tjelesnim oblicima. 4 je vrag, jer je on otvorio sve što je bilo zatvoreno. Sve što je u obliku tjelesne prirode, on uništava. On je uništitelj po kome se sve pretvara u ništavilo. Meni, kojem je znanje bilo dato mnogostrukošću i različitosti dobrog, to je izvor. Ali jao vama koji ste zamijenili ove mnoge nespojive jednim jedinim Bogom. Zbog toga što činite, stvorili ste patnju koja se hrani nerazumijevanjem i sakatite stvorenje čije su priroda i svrha razlikovanje. Kako možete biti vjerni svojoj vlastitoj prirodi kada pokušavate promijeniti više u jedno? Ono što vi činite bogovima jednako se čini vama. Svi vi postajete jednaki i prema tome vaša je priroda osakaćena. Jednakosti neće prevladati u ime Boga, već u ime čovjeka, jer bogova je više, dok je ljudi tek nekoliko. Bogovi su moćni i mogu zadržati raznolikost, jer kao zvijezde oni čekaju samoći, odvojeni jedan od drugog neizmjernim daljinama. Stoga oni bivaju zajedno i trebaju zajedništvo kako bi mogli podnijeti svoju odvojnost. U ime iskupljenja ja vas učim da odbacite istinu, u čije sam ime ja bio odbačen. Mnogostrukost bogova odgovara mnogostrukosti čovjeka. Nebrojeni bogovi iščekuju ljudsko stanje. Nebrojeni bogovi su bili ljudi. Čovjek dijeli prirodu bogova. On od bogova dolazi i u bogove se vraća. Prema tome, kao što to nije služilo da se osvrćete na pleromu, to nije služilo da bi se obožavala višestrukost bogova. Najmanje od svega je služilo obožavanju prvog Boga, djelotvornog obilja i sumum bonum. Našom molitvom ne možemo dodati ništa i ništa uzeti, jer je djelotvorna praznina progutala sve. Svjetlom obasjane bogove iz božanskog svijeta. To je mnogostruko i širi se u beskraj i raste. Bog sunce je vrhovni vladar svijeta, mračni bogovi iz zemaljskog svijeta. Oni su jednostavni i nepovratno slabe i nestaju. Vrag je najniži gospodar zemaljskog svijeta, duh mjeseca, satelit zemlje, manji, hladniji i mrtvi od zemlje.